Dva su mađarska ledolomca jutros iz Vukovara počela svoj ledohod po Dunavu. Najviše će posla imati u Daljskoj krivini koja je zbog oštroga zavoja najpogodnija za zastoj leda. Prije 40 godina to je bilo začepito, to su minirali, vojska dolazila, minirali svoje, za sad se ne mora još to raditi, ali neće, sad mislim da će temperature popustiti. Još će dva mađarska ledolomca razbijati led kod Apatina, osiguravajući tako protočnost korita. Kritična mjesta su najpoznatija Daljska krivina, ali na svaki meandar, svaka krivina, svaki most, svaki pličak može se pretvoriti u kritično mjesto i zato je potrebno voziti cijelom dionicom i onda se uočavaju problemi na mjestima kojima je potrebno reagirati adekvatno. Svi tvrde, potrebne su mjere poduzete na vrijeme. Za sada nema govora o nekakvoj ekstremnoj situaciji, nekakvim katastrofama. Mi ćemo sve učiniti da tako i ostane. Ovo su preventivne mjere, jer kad se led uzme maha, onda više ne pomažu ledolomcem i zato moramo sada krenuti dok se može učiniti nešto i zaštititi područje kako Hrvatske, tako i Srbije, ali i Mađarske koja je uzvodno, koja bi isto bila ugrožena u nekakvom krajnjem, najgorem slučaju. Ovi su ledolomci stari 50 godina. Izgrađeni su poslije 1956. kada je Mađarsku pogodila katastrofalna ledena poplava, nakon koje je ta susjedna nam zemlja osnovala flotu ledolomaca. Budući da je njihovo održavanje skupo, a upotreba rijetka, međudržavnim sporazumom mađarski su brodovi dostupni i Hrvatskoj i Srbiji. Njihovo angažiranje u polovici iznosa snose Mađari, koji se od leda također brane na našoj Daljskoj krivini, po 1/4 troškova plaćaju Hrvatska i Srbija. Ovim je ledolomcima ovo prva akcija poslije 20 godina mirovanja u luci Baja, što ne utječe na njihovu učinkovitost jer su dobro održavani, a i 5 puta su snažniji od hrvatskih ledolomaca. Oni su izgrađeni specijalno za tu svrhu i to im je jedina namjena. Konstrukcijski su prilagođeni, ovaj veliki na kojem sada stojimo ima čak i uređaj takozvano platno koje još dodatno pospješuje njegovu snagu u lomljenju leda jer postoji određeni veliki od nekoliko tona ekscentar u trupu broda koji svojim radom dovodi do njihanja broda i pojačanog lomljenja. Kao i obično, i ovdje rade u paru kako bi jedan drugomu mogao pomoći zatrebali, a kako se i sljedećih dana očekuju iznimno niske temperature, ledolomci će imati posla. Ako bude bilo potrebe, bit će angažirana i Hrvatska vojska da na minsko-eksplozivnim sredstvima uništi nekakvu barijeru, eventualno koja se pojavi i bude zaprijetila poplava. U suradnji sa Državnom upravom za zaštitu i spašavanje dogovorene su koordinacijske aktivnosti i za eventualnu uporabu minsko-eksplozivnih sredstava. Svi zajedno smatramo da bi bilo dobro prethodno izvršiti pripreme, pa eventualno i određenu vježbu kako bismo apsolutno spremni dočekali neke situacije koje bi mogle biti opasnije. Opasnija bi situacija bila i kada bi temperature zraka naglo porasle. S obzirom da su i rijeka Drava i Dunav negdje oko 0 stupnjeva, niti neko kratkotrajno zatopljenje neće odmah otopiti led na Dunavu i Dravi, čak dapače bojimo se naglog zatopljenja koje bi moglo podići Dunav i naglo pokrenuti led koji je koncentriran na Dravi i Dunavu. Nadamo se da će doći do laganog zatopljenja što bi omogućilo da se otope i led i snijeg bez većih posljedica. Svi ovi događaji potvrđuju da je bilo važno razbijanje leda na Dravi koja je sada protočna od Osijeka do Ušća. Još smo se jednom uvjerili, s prirodom možemo uvijek očekivati neočekivano.